To je prilika da još jednom podsjetimo da smo kao klub Mosta u prošlom sazivu Sabora tražili formiranje saborskog povjerenstva o kojem se bavilo radom stožera i drugih institucija za vrijeme COVID pandemije. Ta rasprava saborska bila je gurnuta u kasne večernje sate, gotovo nezamijećena je prošla u medijima, vladajući su glatko odbili zahtjev za osnivanje takvog povjerenstva, a od tada prisutnih Vilija Beroša i Davora Božinovića nismo dobili nikakav odgovor, pa ni pokušaj odgovora na 4 temeljna pitanja. Uvjeravam vas da će jedan od prvih poteza nove saborske većine biti formiranje saborskog istražnog povjerenstva o radu stožera i drugih institucija za COVID pandemije iz više razloga. Dakle, jasno je da smo u svemu tome svjedočili golemom kriminalu. Podsjetit ću samo na primjer Lamborghini HDZ-ovog klinca iz Varaždina, a ovo što se događa sada sa Ursulom von der Leyen je dodatni argument u tom smjeru. Dakle, 4 pitanja koja će buduće saborsko istražno povjerenstvo na kojem ćemo inzistirati postaviti su sljedeća. Prvo, zašto je vlada već koncem ožujka 2020. dakle na samom početku pandemije, svu nabavu opreme za borbu protiv COVID-a stavila pod oznaku tajno i mimo zakona o javnoj nabavi? Ako je to bilo vrijeme kada je cijeli svijet tražio tu opremu, pa je nekako trebalo što brže to nabaviti, možemo shvatiti prvih mjesec, dva. Ali kasnije, kada su svi proizvodili sve, zašto je to do kraja išlo pod oznakom tajno i mimo zakona o javnoj nabavi? Ovaj primjer Lamborghini HDZ-ovog klinca, koji je, dakle, taj luksuzni automobil zaradio na prodaji lažnih COVID testova koje su sastavljali studenti u nekom vlažnom varaždinskom podrumu od šrot dijelova iz Turske, nam daje indiciju zašto je to išlo mimo zakona o javnoj nabavi pod oznakom tajne.